zemlje nemam zlata, samo vrata. Glas ste, vjerujemo, prepoznali. Upravo je drugo ime ljubavi, kako pjeva Mario Roth, spojilo ovog pjevača, grupu Vigor Tetonča i Vjekoslavu Hulić, koji su zaslužni za glazbu i tekst naslovne pjesme nove serije Nove TV. Apsolutno velika čast i ja sam zaista zahvalan Tončiju što je nekako mene pronašao, čuo i vidio u svemu tome. Čujte, nije teško odabrati nešto što je dobro. Problem je kad moraš raditi sa nečim što je onako a moraš raditi s tim, ali ovako, kada je neko ovako talentiran, kada ima jednu specifičnu boju, jedan prekrasan bariton i ti pjesme koje njemu definitivno leži. Glazba za čak 17 serija i mnoštvo filmova samo su dio manje poznatog opusa Tončija Hulića, a kao autor glazbe bude i među prvima koji mogu zaviriti među prve kadrove u nastajanju serije. Mi sa navnom pjesmom koja predstavlja seriju, pogotovo u prvih dva tjedna, dakle u trenucima kada se publika prikuplja i navlači na radnju serije, jel? Vi morate nekako dati do znanja u 30 sekundi o čemu se tu radi. I to nije jednostavno. Prve epizode nije propustio ni Mario, a ovaj pjevač otkriva kako mu kazališne daske nisu ni malo strane. Bavio sam se kazalištem, glumio sam, radio sam na radiju, ali uvijek je glazba... Reši, slučaš mi trebat, staj glumio sam u kazalištu. Da, ja sam ti, sve sam ti ja, ja sam u kazalištu glumio 5 godina. Radio sam kao speaker na radiju. To je bio jedan period u mom životu gdje sam ja htio probati kako je to na kazališnim daskama. I eto, na kraju sam shvatio da imam smisla i za to. Na ljubav prema glazbi ipak je bila jača. Nisam htio snimati bilo što, imam 38 godina, više nisam dijete. Želim i za svake pjesme koje snimim, odnosno koje snimimo kada govorimo o grupi Vigor, jer ipak je to timski rad. Želimo stajati iza toga jer to su zapisi koji će ostati vječno. Vječnih zapisa Tonči Hulić već ima stotine. Osim popularne glazbe, sa svojim klasičnim skladbama se čak 151 zadržao na svjetskoj Billboard Classical crossover listi. Dijelić te čaroli je podijelio i sa zagrebačkom publikom na Tomislavcu, a s tim je spreman osvojiti i svijet. Možda sam jedini koji je radio baš sve i svašta, ali nisam radio na svim mjestima na svijetu i to mi je sada plan. Evo, ovdje smo bili upravo na ovom mjestu prije nešto više od 2 mjeseca i bilo je stvarno spektakularno i sad to polako hvata jedan zamašnjak da ide dalje kroz ostale zemlje pa i šire. A hoće li Hulić zbog instrumentalne u drugi plan staviti i zabavnu glazbu? Stvorio sam ja bazu koja može brinuti o svima. Najavnu pjesmu poslušajte svakodnevno od ponedjeljka do petka kada seriju pratimo na Novoj TV. A svoju online premijeru ova pjesma imat će sutra. Naslovnu pjesmu Drugo ime ljubavi u cijelosti poslušajte u subotu u 12 sati na YouTube kanalu Nove TV.